Pozdrav svima! Dobrodošli u novi video na videologu RI-Politiku, a u kojemu govorim o 22. sjednici Gradskog vijeća grada Rijeke. Cjelokupna snimka sjednice dostupna je na YouTube kanalu grada Rijeke, a ja ću ovdje izdvojiti samo određene dijelove, odnosno momente koji su meni osobno bili zanimljivi. Krenimo od aktualnog sata. Na aktualnom satu Petra Mandić iz stranke Most i nezavisna vijećnica Eva Rinčić dotakle su se teme komunalnog društva Čistoća, a vezano uz to trebaju li krajnji korisnici snositi trošak povećanja plaća radnicima. Iz odgovora koje su dali gradonačelnik Filipović i direktor Čistoće Jordana ostaje nejasno kako su oni uopće došli do toga da će se morati povećavati cijena usluge, na što su ukazale zapravo ove dvije vijećnice. Ovo je nešto što ćemo svakako pratiti i dalje, jer očito je da postoje prijepori oko toga da li je uopće potrebno povećanje cijena i ako je potrebno, kakvo ono uopće treba biti. Nadalje, HDZ-ov vijećnik Josip Ostrogović pitao je vezano uz ekonomsku cijenu dječjih vrtića u Rijeci, koja po njemu nije realna i da li radi toga pati kvaliteta usluge u vrtićima. Zamjenica gradonačelnika Sandra Krpan nije u biti htjela odgovoriti na pitanje, pozivajući se na Ostrogovićev sukob interesa, to je činjenicu da je član uprave ACI-a. Na stranu taj sukob interesa, nemam ni ja isto najbolje mišljenje o svemu što se događa vezano uz ACI, pa i činjenicu da je Ostrogović na toj poziciji, da li je to u koliziji sa činjenicom da je on i član gradskog vijeća, no mislim da je javnosti radi ipak trebalo na ovo odgovoriti, jer pitanje po meni nije bezvezno. Istina je da su se kapaciteti vrtića u posljednje 2 godine proširili, što je pohvalno i nitko to ne spori, ali sigurno je to sve i veći trošak, odnosno rashod, a znamo da je donedavno u vrtićima prijetio štrajk zbog niskih plaća, što je prihvaćeno da se poveća u međuvremenu, a poznato mi je osobno da često vrtići moraju, ajmo se tako izraziti, biti kreativni po pitanju opremljenosti sredstava za rad i slično. Vidjet ćemo ako će vijećnik dobiti pisani odgovor koji je tražio i evo, mene osobno baš zanima što će pisati u njemu. Vijećnik Robert Salečić iz Unije Kvarnera pitao je vezano za sistematizaciju radnih mjesta u komunalnom društvu Čistoće. Navodno pojedinci koji su zaposleni na istom radnom mjestu imaju različiti opseg poslova, te je pitao direktora je li istina ono što je izašlo u medijima o sukobu sa radnicima, a što sam ja već isto spomenuo na RI-Politiku. Direktor je sukob negirao, ali istodobno baš i nije objasnio ovo sa sistematizacijom. Nisam upoznat s konkretnom situacijom sistematizacije u komunalnom društvu, ali svakako bi bilo loše da netko ima veću odgovornost i opseg poslova od kolege koji radi na istovrsnom radnom mjestu, ako je to istina, naravno. Vijećnik HDZ-a Stipo Karaula optužio je grad Rijeku da su stavili u pogon reciklažno dvorište Pehlin, ono isto na kojemu se nedavno dogodio požar, bez uporabne dozvole, odnosno tehničkog pregleda. Gradonačelnik je negirao tu optužbu, no Stipe Karaula inzistira da je tomu tako, bez obzira na gradonačelnikovo negiranje. S obzirom na ozbiljnost ovih optužbi, trebalo bi po meni podhitno utvrditi tko tu govori istinu, a pogotovo nakon požara koji se dogodio. Vijećnik Mosta Marijan Šegota traži odgovor zašto nitko nije javno reagirao na incident koji je uzrokovao predsjednik Vijeća mjesnog odbora Gonja Vežica, Marijan Bačić iz HDZ-a, gdje je navodno napao stariju ženu u prostoru MO Gonja Vežica, a pri tome je bio u alkoholiziranom stanju, a povezao je to s rezolucijom o sigurnom mjestu za žene koje je donijelo gradsko vijeće. Iz nekog razloga spomenuo je da je o tome obaviješten forum žena SDP-a, iako baš nije bilo jasno kakve veze ima nasljednik iz HDZ-a s forumom žena SDP-a. Po meni, apsolutno nikakve. Da sad malo branim SDP na neki način. Kako god bilo, zamjenica gradonačelnika rekla je da je postupala policija, te da ona osobno nije znala ništa o tome do prije par dana, a da nasilje naravno osuđuje. Osobno mogu reći, kao netko tko je bio 12 godina vijećnik na mjesnoj razini, da je takvo ponašanje zbilja za svaku osudu, te da sam već čuo neke slične kuloarske priče o tom HDZ-ovcu, tako da se nadam da će institucije reagirati promptno i u skladu sa zakonom. Što se tiče nekakve političke odgovornosti,
Njega nitko ne može prisiliti da podnese ostavku u vijeću mjesnog odbora, ali to bi bilo svakako moralan i odgovoran čin. Mišljenja sam da bi tu i njegova stranka trebala reagirati na neki način, a u skladu sa njihovim statutom i internim propisima. Što se tiče dnevnog reda, izdvojio bih samo nekoliko točaka. Polugodišnje izvješće o izvršenju proračuna nije prošlo s 11 glasova za i 17 glasova protiv. Između ostaloga, vijećnik Nebojša Zelić iz Možemo kritizirao izvršenje za komunalne prioritete od samo 9%. Vijećnik SDP-a Duško Milovanović u svojoj replici pokušao je to pravdati činjenicom da većina izvođača zbog formalnih procedura mogu početi s radom tek u drugoj polovici godine, a slično je to argumentirala i pročelnica Maja Malnar, pravdajući se s dugotrajnim postupkom javne nabave. Osobno mislim, s obzirom na moje višegodišnje iskustvo rada u vijeću mjesnog odbora, da ta objašnjenja samo pokazuju da nešto u sustavu treba mijenjati. Postavlja se pitanje je li zbilja jedina mogućnost da se radovi ugovaraju pojedinačno ili je pak možda moguće unaprijed ugovoriti grupe radova s obzirom da je ukupna svota za komunalne prioritete po mjesnim odborima više manje zadana. Pa da izvođači budu spremni krenuti u posao odmah početkom godine. Poznato mi je da se na sličan način ugovaraju interventni radovi na postojećoj infrastrukturi, a komunalni prioriteti zapravo po svojim iznosima obuhvatom ne odudaraju puno od takvih radova, barem u praksi. Meni je to kao nekadašnjem vijećniku uvijek bilo pomalo bizarno, odnosno da se neki radovi rješavaju tek u prosincu ili pak postaju takozvani prijelazni radovi, pa se rješavaju na primjer tek godinu i pol dana nakon što su odobreni od strane vijeća mjesnog odbora. Dalo bi se o tome još govoriti, ali za sada toliko. Osim toga, vodila se jedna rasprava o tome da se vijećnicima ne daje uvid u pravu statistiku oko zaposlenosti u gradu Rijeci, apropo povećanih prihoda od poreznih davanja, a o čemu su govorili vijećnici, odnosno nezavisni vijećnik Davor Štimac i vijećnik Mosta Aleksandar Saša Milaković, dok je gradonačelnik tvrdio da je statistika dostupna svakome, samo se treba potruditi i pronaći je. Osobno mislim da nije toliko problem piše li negdje nekakav broj, već kako interpretiramo taj broj. Povećani prihodi su uvijek dobra stvar, no pitanje uvijek ostaje hoće li ti prihodi dugoročno pratiti sve veće rashode zbog inflacije, poskupljenja i sl. Glede polugodišnjeg izvješća o radu gradonačelnika, ono također nije usvojeno s 8 glasova za, 17 protiv i 2 suzdržana glasa. Glavne kritike gradonačelniku bile su da previše putuje izvan Rijeke, premalo se posvećuje svom osnovnom radu, kao i projekt Veća građana, a o čijoj sam besmislenosti sam govorio u jednom od prethodnih videa. A time su se bavile nezavisna vijećnica Iva Rinčić i HDZ-ova vijećnica Štefica Jagić-Rađa. Također spominjala se i afera s najmom prostora tvrtki IPL Art d.o.o. koje su spomenule vijećnice Iva Davorija iz Možemo i nezavisna Iva Rinčić opet, a o čemu sam ja također govorio u videu o 21. sjednici gradskog vijeća. Vijećnica Iva Davorija se također osvrnula na činjenicu da je Dario Kulišić, kojeg je gradonačelnik neuspješno pokušavao postaviti za v.d. ravnatelja muzeja grada Rijeke, sad odjednom postao ravnatelj dječjeg doma Tić. Iako je imao protukandidatkinju kvalitetnih životopisa koja već radi u toj ustanovi, a dotakla se već više puta spominjane teme ekspanzije poslovanja Lursen grupacije u Riječkoj regiji i gradonačelnikovog odnosa prema istome. Sve u svemu, generalni dojam koji se može izvući iz svega ovoga je da gradonačelnik koristi svoju funkciju da bi putovao po svijetu, te može bitno pogodovao određenim privatnim i pravnim osobama dok prave probleme ili rješavaju njegovi suradnici ili se uopće ne rješavaju. Stoga, uopće ne čudi činjenica da ovo izvješće nije podržao nitko osim SDP-ove predizborne koalicije, odnosno SDP-a, HSU-a, IDS-a i SDSS-a. Osim navedenoga, usvojene su točke o stipendiranju učenika te prostornog plana uređenja i generalnog urbanističkog plana grada Rijeke, gotovo bez prijepora, a bilo je nešto rasprave o stipendiranju darovitih učenika, no čini mi se da su tu u pitanju neke formalne stvari koje se možda u nekoj budućoj situaciji razriješe.
Na dnevnom redu bile su i točke vezano uz postavljanje oglasnih ploča, ugostiteljskih terasa i kioska za trgovinu na malo, a tu bih izdvojio raspravu kluba vijećnika Mosta koji je ukazao na činjenicu da se već 15 godina krše odredbe o postavljanju reklamnih panoa, te su zatražili odgovornost za navedeno. Gradonačelnik je na kraju, da pokaže dobru volju sa svoje strane, smanjio amandmanom prijelazni rok za usklađivanje stanja na terenu s odredbama pravilnika s 2 godine na 18 mjeseci. Ostaje vidjeti hoće li se utvrditi zašto su sve te silne godine propisi se kršili, te hoće li itko za to snositi odgovornost. Usvojene su i točke programa javnih potreba u kulturi s amandmanom kluba Akcija mladih Unija Kvarnera te nezavisne vijećnice, koji je gradonačelnik prihvatio za audiovizualnu djelatnost, a dana je i prethodna suglasnost na statut Gradskog kazališta Lutaka. Donesene su i odluke o uvrštenju na popis poslovnih prostora koji su predmet kupoprodaje, o čemu se već pričalo na prethodnoj sjednici. Prijedlozi točaka su svi dobili potrebnu većinu usprkos negodovanju dijela članova vijeća, a sve vezano za to treba li grad uopće prodavati svoje nekretnine. Osobno sam podijeljenih stavova oko tih prodaja, a imenovana je i nova članica kulturnog vijeća. Primjerice, nikad ne bih glasovao za prodaju nečega poput Žabice, ali opet možda neki poslovni prostori zbilja nisu potrebni gradu do te mjere da ih se baš mora zadržati u vlasništvu. Pitanje je dakako i cijene po kojoj se prodaje, pogotovo s obzirom na današnje stanje na tržištu nekretnina. Evo, toliko za danas. Nadam se da vam je ova tema bila zanimljiva, te da ćete o njoj i sami više istražiti. Ako vam se sviđa ovakav sadržaj, zapratite Ripolitiku na društvenim mrežama. Poveznice su u opisu ovog videa. Do nekog idućeg videa, do slušanja.